svega, dopustite još jednom da zahvalim predsjedniku Vlade, Andreju Plenkoviću, što me kandidirao za ovu dužnost, dakle, ministra gospodarstva i održivog razvoja. Isto tako želim zahvaliti i predsjedniku odbora za gospodarstvo, gospodinu Tušeku, i predsjednici odbora Bečić, koji su danas održali jednu sjednicu koja mislim da je apsolutno, unatoč tome što je trajala 6,5-7 sati, prošla, ja mislim, u jednom dobrom demokratskom tonu, dakle, bilo je, svi su imali mogućnosti postavljanja pitanja, rasprava, odgovora na pitanja i one neke prve informacije dobiti što se tiče mene kao kandidata. Što se tiče samim prema predaje, ovdje je bilo neke upita, službeno ćete biti danas tokom dana obavješteni kada će lista biti obavljena. Evo, toliko od mene. Ono što sam tijekom odbora, dakle, spomenuo, dakle, PIXSELL se dva, ono, govorio sam o onome što je doista kratkoročno. Dakle, kratkoročno kada govorim o onome što sam naknadno do kraja godine. Nije to puno vremena, ali prvo, naravno, nazovimo to tako, skeniranje cjelokupne situacije, razgovor s onim najbližim suradnicima, državnih tajnika i osoba koje vode pojedine, nazovimo i to mini resore unutar samog ministarstva, obzirom na obim ministarstva, želim dobiti pravi i potpuni uvid u isti. Kao što znate, do, evo, prije nekoliko trenutaka bio sam kandidat ministra, nisam bio u mogućnosti se, dakle, direktno upoznati s radom ministarstva u tom smislu. Što se tiče nekih poteza, dakle, dva akcijska plana koje su u tijeku, koje smatram da su bitne, to ono što stalno govorimo ispred HDZ-a, koja smatram da su bitne za gospodarstvenike, administrativne rasterećenje, dakle, u daljem nekom koraku od nekih 260 milijuna eura, i onaj drugi akcijski plan nakon ovog prvog koji je proveden iz 2020-2022 za ovog razdoblja 2023-2025 koje se tiče smanjenja neporeznih i parafiskalnih davanja u iznosu od 132,7 milijuna eura ili milijardu kuna. Dakle, to su ono neki prvi potezi, ako mogu tako reći, ali naravno tijekom sljedećih narednih dana ovoga sigurno će biti prilike da vas i puno detaljnije izvijestimo o nekim stvarima koje su na redu. Premijer je danas, predstavljajući vas, rekao da je u životu ministra najvažnije da ima njegovo povjerenje. Je li to bilo važnije u vašem slučaju od vaših kvalifikacija? I što je to vama kao poruka na početku mandata? Ja sam već danas ovdje rekao, dakle, kada govorimo o kvalifikacijama, ja smatram, rekao sam, možda će to zvučati samouvjereno, ali bez obzira što je ovdje bilo reći, da, ja sam po struci pravnik, ali znam što sam radio u životu, i pitao sam i danas zapravo one oporbene zastupnike koji su na neki način spočitavali činjenicu da sam pravnik, što je to za njih gospodarstvo. Dakle, ja kao pravnik bavio sam se korporativnim pravom, što podrazumijeva poduzimanje, odnosno provođenje brojnih akvizicija. Dakle, od onih najjednostavnijih koje uopće ne mislim i koje su potpuno sporedne, osnivanje trgovačkih društva, ali i vrlo ozbiljnih transakcija poput restrukturiranja nekih trgovačkih društva. Dakle, to je za mene isto jedan doprinos i možda jedan pogled iz drugog smjera, iz drugog kuta na gospodarstvo, jer sam zapravo kroz rad sa strankama koje sam zastupao ima direktni uvid i u pozitivne propise koje reguliraju materiju gospodarstva i koje su eventualne prepreke ili nedostaci u tim pozitivnim propisima. Dakle, to je neko naličje onoga i drugi pogled koji sam imao mogućnost vidjeti, tako da ja mislim da apsolutno to nitko ne može osporiti da li imam kakav doticaj s gospodarstvom ili ne, dakle, taj dio apsolutno odbijam. A što se tiče povjerenja, on je jedan sastavni dio cjelokupnog, dakle, cjelokupne odluke da nekoga kandidirate za to da prihvati neku dužnost. Tako da ja bih rekao da to je jedan sklop elemenata koji su odlučujući da se odlučite za kandidaturu. Koliko ste upoznali?